Održan je svečani prijem za 40-tak najuspješnijih učenika i mentora s područja Primorsko-goranske županije. Znanje je jedino nešto čime se može kročiti u kvalitetnu budućnost i vi koji osvajate ta medalje i nagrade i prva mjesta zapravo ste uzor i vašim kolegicama i kolegama. Čestitam vam još jednom. Učenica glazbene škole Ivana Matetića Ronjgova, Ana Miculinić, osvojila je prvu nagradu u petoj kategoriji u disciplinu violončelo na državnom natjecanju u Zagrebu. Odvijalo se pa zapravo dosta dobro, atmosfera je bila super, ljudi su bili dosta ambiciozni i motivirajući. Svirala sam sve što sam imala zadati. Elgarov koncert, prvi i drugi stavak, dancu iz jednog opusa Borisa Papandopole i treću suitu, odnosno preludi u C-duru iz treće suite od Baha. Prvo mjesto na državnoj domijadi iz fotografije osvojila je mlada Puležanka iz prirodoslovno grafičke škole u Rijeci. Fotografirala sam jednu dokumentarnu fotografiju grada Rijeke i jednog čovjeka kao jednu svakodnevnicu. Iz srednje škole u Čabru, dvojica đaka osvojila su nagradu na natjecanju Opisujemo sustave održanog u Trogiru. Mladi Jan još je i prošle godine osvojio prvo mjesto. Za svoj istraživački rad ja sam istraživao kao funkcionalnost vodovnog sustava u Čabru. Zaključio sam kako je naš vodovod veoma neispravan, tj. Zagađena je voda zbog loše napravljenih septičkih jama. Pa je naravno potrebno napraviti neki projekt da bi se pročistile te vode, da bi se omogućila zdravstveno ispravna voda za sve mještane Čabra. Natjecanje mi se svidjelo mi se što smo si sami odabrali temu i istražili o toj temi nešto više, tako da smo dosta novih stvari naučili. Kroz natjecanje vodila ih je mentorica, profesorica geografije Valentina Tomac. Mi smo zaista jako ponosni na njih, s obzirom da se evo radi jednoj vrlo maloj goranskoj školi i u jednoj godini dva državna prvaka za tu školu su stvarno veliki uspjeh. Tako da evo cijela škola, uključujući mene, je vrlo ponosna na njih. Simeon Stefanović osvojio je nagradu na državnom natjecanju iz ispita znanja na području informatike. Prije sudjelovanja na samom državnom natjecanju sam morao proći kroz dvije izlučne razine natjecanja, školsko i županijsko, i nakon što sam se plasirao na državnom sam osvojio prvo mjesto. Truda i rada je bilo ne samo ove godine, nego rezultat već nekoliko godina rada, tako da ima dosta ulaganja u to. Već godinu za godinom učenici osnovnih i srednjih škola te učeničkih domova osvajaju brojne nagrade u raznim kategorijama natjecanja. Najmanje što županija može napraviti je održati ovakav prijem, poručili su iz županije. Oni su naš ponos, oni su naša budućnost i sadašnjost koja je iznimno časna i vrijedna. Neki dan su bili dio njih i na Oskaru znanja, danas su na prijemu kod župana Komadine, dobit će i lijepu nagradu od Primorsko-goranske županije. Evo, i to je za kraj ove nastavne godine, ne može se ljepše završiti nego ovako.